Ja sam Avdagić Azra, majka dječaka Avdagić Vedada, koji boluje od teške encefalopatije. Radi nemogućnosti liječenja u Bosni i Hercegovini morali smo se obratiti udruženju Mali ljudi velikog srca radi dalje dijagnostike koju smo uradili u Turskoj u Acibadem-u. Radi dalje, uvedeno liječenje i dalje traje i svi su upoznati s tim. Sad čekamo na operaciju koja će se uraditi u Zagrebu. I poslije toga, ako Bog da, idemo znači, u Rusiju radi liječenja transplantacijom u stvari matičnih ćelija. Pa do udruženja sam došla preko prijateljice i oni su nam jako dobro pomogli kako psihički, tako i materijalno, tako da sve riječi hvali za udruženje i za gospodina Kučkov-Čalena. Vedadovo liječenje je u Rusiji trenutno košta će 120.000 eura i molimo sve dobre ljude da se uključe u našu akciju.